Upiši srednju školu Mati Antuna Reljkovića, postani poljoprivrednik i odaberi jedno od sljedećih zanimanja. Zašto odabrati srednju školu Mati Antuna Reljkovića? Poslušajte što naši učenici kažu o tome. Jedna od boljih strana naše škole je prijateljski odnos profesora i učenika, jer se uvijek imamo kome obratiti za pomoć i savjet, a tome doprinosi praktična nastava koju provodimo na otvorenom i samim time stječemo razna iskustva koja nam mogu dobro doći u životu i budućem školovanju. U škole njegujemo čarobnu tradiciju, imamo tamburaški sastav koji sudjeluje na raznim manifestacijama u školi i izvan škole, super nam je zanimljivo. Super, zabavljamo kroz Rasmus projekte putujemo po europskim zemljama. Ove godine smo već bili u Turskoj, planiramo posjetiti Poljsku, Portugal i Italiju. U školu sam upisao radi razloga zato što volim poljoprivredu, zato što ova škola ima razne aktivnosti kao što su futsal i kros. Ove godine smo bili u Poreču na državnom natjecanju gdje smo stekli nove prijatelje i nova iskustva, zato pišite u školu. Ja sam Narda. Ja sam Gabriela. Učenici smo 3. C razreda smjera poljoprivredni tehničar fitofarmaceut. I nas dvije smo nedavno bile na školskom natjecanju iz nogometa. Bilo nam je jako lijepo i zabavno. Stekli smo nova prijateljstva sa učenicima iz drugih škola Slavonskog Broda. I mislimo da je jako lijepo što škola ima izvan školske aktivnosti. Upišite se u našu školu, dođite i zabavite se kao mi. Pozdrav! Upiši srednju školu Mati Antuna Reljkovića, odaberi jedno od poljoprivrednih zanimanja, uči i zabavljaj se s nama.